OK, môžeme otvoriť naše Biblie, poslanica Titu. I danas ćemo vidieti Pavlov pozdrav Titu. Prvog poglavie od 1. do 4. stiha. My čitamo. Pavel, Boží sluga i apostol Isusa Krista za doveđenje Boží izabranika k vjeri i spoznaju istine u skladu sa pobožnošću i nadom u vječni život koji obeća istiniti Bog prije vječni vremena. On objavi u određeno vrijeme svoju riječ propovjedanjem koje je meni povjereno po zapovjedi Boga, našega spasitelja. Pavao Titu, pravomu sinu po zajedničkoj vjeri, milosti i mir od Boga Otca i Krista Isusa, našega spasitelja. Ova je Božja savršena, nadahnuta riječ. Svi su rekli? Amen. Ok. Danas, prošli put smo vidjeli pozadinu poslanice Tita, jel? Danas ćemo vidjeti Pavlov pozdrav Titu. I vi znate, kad Pavel, svaki put kad on je počeo svoje poslanice u sili duha, Pavel je uvijek imao neki pozdrav. I u tom pozdravu mi vidimo temu te poslanice. So, danas mi ćemo vidjeti u ovom pozdravu tri stvari. Prva stvar, Pavel, čovjek. On će pokazati Titu i ljudima u toj crkvi na Kreti tko je Pavel stvarno kao čovjek. I onda ćemo vidjeti Pavel, njegovo poslanje. I kako Tit je morao imati isto poslanje kao Pavel u toj crkvi ili u tom crkvama na Kreti. I onda ćemo vidjeti Pavlovu poruku Titu. I mislim, ta poruka je nešto za nas isto. Ok? So, mi znamo da Pavel je napisao ovu poslanicu Titu. Tit je bio mlad pastor tamo na Kreti. Okay? Znamo da Pavel je napisao ovu poslanicu negdje oko 62. i 64. nakon Krista. Znamo da Pavel nije napisao ovu poslanicu nakon 64. Zašto? Što se dogodilo u Rimu u 7. mjesecu 64. Što se dogodilo? Bravo, Neron je zapalio Rim. I da, on je rekao, ja nisam kriv, a koji su krivi, A kršćani su krivi. I zbog toga Neron je počeo progoniti kršćane. I u ovoj poslanici ne čitamo nigde kako kršćani tamo na Kreti su bili progonjeni. So, to nama kaže da Pavel je napisao ovu poslanicu prije te vatre. Razumite? Okay? Usporedbi druga Timoteju, gdje Pavel, on je bio u Rimu, on je bio u zatvoru, Neron je pripremao ubiti Pavla i Pavel je govorio Timoteju o progonstvu. Zašto? Zato što on je napisao tu poslanicu nakon 64. Razumite mi? Ok? So, poslanica Titu između 62. i 64. Ok? I znamo zašto Pavel je napisao ovu poslanicu. Prvog poglavlje, 5. stih. Pavel je rekao Titu, zato te ostavi na
Kreti. Mi znamo Kret, gle, je bio u Mediteranskom more, okay, između Ahije, Asije i Afrike. So Kret je bio ovaj otok, lijep otok, i još je taj otok u Grčkoj sada, danas, današnji dan. So Pavao je i, nakon što Pavao, Djela apostolska, okay, ta knjiga, završi, gdje mi vidimo Pavla u zatvoru. Njegov prvi zatvor u Rimu. Ali to je bilo prije što Neron je zapalio Rim. So, kad Pavel je bio u njegovom prvom zatvoru, on je bio u kući. On je bio, malo je bio slobodan propovjediti Božju riječ. To je bilo Djela apostolska. Prvi put dok je bio u zatvoru, okay? U Rimu. Onda, crkvena povijest nam kaže da Pavel je bio oslobođen, okay? I on je otišao svugdje ohrabriti te kršćane u crkvama gdje on je osnovio. I ne samo to, on je išao propovijediti Božju riječ čak u Španjolsku. I kad se vratio, on je bio sa Titom, ne dugo, malo je bio sa Titom na Kreti. Pavo onda je otišao i on je zapisao Titu ovu poslanicu i on mu je zapovjedao ono što Tito je trebao završiti tamo. Naprimjer, opet 5. stih, zato te ostavi na Kreti da urediš što je nedovršeno i da postaviš po gradovima u svakom crkvu, svako od crkvi starješine kao što ti ja zapovjedi. So, prvo poglavlje. Pavao je napisao Titu, hej, organiziraj vođe, pobožne vođe u svakoj crkvi tamo na Kreti. Zašto? Svaka crkva treba, mora imati pobožne vođe koji su muškarci. I Bog ima Boži standard za te muškarce. I svaki muškarac ko želi biti pastor, starješine, to je super. Ali trebamo pratiti Boži standard. Ako ne, to je to. I svaka crkva će biti zdrava ako svaka crkva ima pobožne vođe. Prvo poglavlje. I onda drugo poglavlje, Pavel je rekao Titu, organizirati te kršćane u svakoj crkvi i propovjedi njima kako oni se trebaju ponašati u svakoj crkvi. Naprimjer, drugog poglavlje, drugi stih, starci neka bude trijezni. Treći stih, starice isto tako neka se vladaju kako dolikuje svetima. Četvrti stih, neka mudro upućuju mlade žene da ljube svoje muževe. Šesti stih, neka isto tako mladiće opominji da bude čestiti. Deveti stih, sluge neka se u svemu pokoravaju svojim gospodarima. So, drugo poglavlje, Tito je bio odgovoran organizirati te kršćane u svakoj crkvi i oni su trebali naučiti kako se trebali ponašati u crkvi. Razumite? I onda treće poglavlje, Tito je bio odgovoren propovjediti kršćanima kako su se trebali ponašati ne u crkvi, ne samo u crkvi, nego u svetu.
opomini i prvi stih da se pokoravaju poglavarstvima i vlastima, da budu poslušni i spremni na svako dobro djelo. Neka nikoga ne grde, neka se ne svađaju, nego neka bude obazrivi i neka prema svim ljudima pokazaju svaku krotkost. So, prvo poglavlje, Tit stavi pobožne starešine. Drugo poglavlje, Tit propovjedi kako kršćani treba se ponašati u crkvi. Treće poglavlje, Tit, propovjedi kako te kršćani trebaju se ponašati u svetu. I nije bio lako za Tit. Zašto? Tamo na Kreti, kako su ljudi bili? Kako su krećeni bili? A, mi vidimo prvog poglavlje. Pavel je rekao, 12. stih, reče netko od njih, od krećeni, njihov vlastiti prorok. Krećeni su? Zle živeni, besposleni trbusi. I onda Pavel je rekao, 13. stih, svedočanstvo je to što? Istina to. Možeš zamisliti, mlad pastor Tit, ej Tit, trebaš riješiti sve u svakoj crkvi tamo na Kreti. I oh, by the way, čak njihov prorok u povijesti je rekao o njima. Krećeni su, joj, svakda lažljivi, zle živeni, bezposlovni trbusi. Što mi radimo? Kako želimo voditi ljude po božnošću, kako želimo propovjediti Božju riječ ljudima, kako želimo biti primjer za ljude, nije nama lako. Zašto? Krećeni su svakda lažli, ali ne samo krećeni, nego... Ne samo njih, nego, ne samo njih, nego, ma da, naravno. I čak mi smo svi bili takvi. Okay? I zbog toga je bitno da crkva ima pobožne vođe, starješine. Da crkva, da kršćani u svakoj crkvi, oni znaju kako su se trebali ponašati u crkvi i u svetu. Zašto? Naši krećeni su svakde lažljivi. Zle živeni. Besposleni trbusi. Ali mi imamo zapovjed od Boga podijeliti Božju riječ i Božju ljubav čak njima. Ako mi ne bi, onda ko bi? I zbog toga Pavel je počeo ovu poslanicu, ovaj pozdrav, i on je rekao Titu, i preko Tita kršćanima u toj crkvi. Moj pozdrav, Pavlov pozdrav. Pavel, Boži što? Podcrtajte sluga. I što? Isusa Krista? Apostol, podcrtajte apostol, stop. Na grčkom. Pavel je rekao, kad je počeo svoj pozdrav. Hello, hello Tit, hello kršćani tamo. Ja sam superstar, megastar Pavel. Ja? Ne baš. On je rekao, ja sam Božji sluga. Na grčkom sluga znači dulos. To znači Božji rob. Božji rob. I hello,
kao kršćani svi smo Božji robovi. Čekaj, Andrija, ja nisam rob. A jesi. Nikad nisam bio rob. Jesi bio, jesi bila. Biblija nam kaže da smo svi došli na ovaj svijet fizički živ, ali duhovno što? Mrtvi. Mi smo bili, zato što svi imamo grešnu prirodu. I Biblija nam kaže da smo svi bili robovi greha. I zbog toga što naš gospodar, greh, je nama rekao, mi smo to učinili. Da li ste ikad razmišljali, joj, ne mogu vjerovati što sam učinio dok sam bio. Ma zašto ne vjeruješ? Zašto bi očekiva nešto drugo? Tvoj gospodar je rekao, čini to, ti si to morao činiti. Zašto? Ti si bio rob greha. Ali kad Krist je došao, on nas je oslobodio. Zaista je. On nas je oslobodio od čega? Od greha? No. Od robstva, od naše grešne prirode. I sada imamo novog gospodara. On se zove Isus Krist, Bog. Bili smo robovi naše grešne prirode. Sad smo robovi Boga. Bez obzira smo robovi. Ali sada naš gospodar je Bog, svet, pravedan. Usporedbi našem grešnom prirodu. Koji nas htjelo voditi gdje? Upakao, pravo. So Pavel je rekao, kad je počeo njegov pozdrav. Pavel, ja to napišem. U sili duha. Hello, ja sam Božji rob. Da li vi znate netko u starom zavjetu isto tako ko bio pozvan Božji rob? Ko? Bravo, otkrivenje, bravo, 15. poglavlje. Treći stih mi čitamo. I pjevaju pjesmu Mojsija, sluge, dulas Božega. I pjesmo Jaganca. Isto tako Mojsija. Stari zavjet je bio Božji rob. Pavao kaže, isto tako ja sam Božji rob. Zašto je Pavao koristio tu frazu? Možda zbog toga, Titu, prvog poglavlje, mi znamo da Tit je bio odgovoran trenirati pobožne starješine. Zašto? Zato što su bili loše, nepobožne, lažne starješine u tim crkvama tamo na Kreti. I neki od njih su bili doista 10. stih. Ima mnogo što? Neposlušni, prazni, brbljavaca i zadvodnika. On govori o pastorima tamo. Osobito između oni koji su iz Židovi. I 13. stih, zato i kudi strogo da budu zdravi u vjeri, ne prijanjujući uz židovske bajke i zapovjedi ljudi koji se odvraćaju od istine. So izgleda
da neki problem tamo, jedan problem tamo na Kreti, puno pastora tamo nisu bili pobožni. Bili su lažni učitelji. I mnogi od njih su bili Židovi. I ja mislim zbog toga Pavlovov pozdrav, on je počeo, Pavel, Boži rob, kao Mojsija. Hello, Židovi. Vi želite biti ovako? Razmišljite o Mojsiji, vaše heroje u Starom Zavjetu. Kako se on zvao? Bio pozvan. Boži rob. I ja isto je Boži rob. I ne samo to, on je rekao, ja sam apostol Isusa Krista. Apostolos je grčka riječ, to znači glasnik, Kristov glasnik. So Pavel je otvorio svoj pozdrav Titu. Pavel, Boži sluga, Boži rob i glasnik, apostol Isusa Krista. I gle kako je bio ponisan. On nije bio taj čovjek, takav čovjek koji uzvisio sam sebe. Ja sam, gle, kao nažalost. Mnogi pastore danas i svećenika danas želi biti the show. John MacArthur je rekao Pavel. Pavel je bio u potpunom, no voljom robstvo Bogu. Nije imao života što bi ga nazivao svojim. Nije imao osobnu volju. Nije imao osobnu svrhu. Nije imao osobnog plana. Sve je bilo podložno njegovom gospodinu. Sve što je radio, bilo je Bogom upravljeno. Ja sam Boži rob. Ja sam Kristov glasnik. I ja mislim to bi trebalo biti naš stav isto. Naravno, nismo apostoli, kao Pavel je bio, ali bez obzira, mi smo Kristovi glasnici, da? I mi smo Boži robovi, da? To znači, mi smo ispod autoriteta. Ja nisam autoritetu. Vi niste autoriteti tu. Čak ja nisam autoritet svog života. Nije moj život. Ja sam otkupljen. I vi ste, ako ste kršćani. To znači živimo na ovoj zemlji proslaviti našeg Boga. To znači mi živimo na ovoj zemlji služiti Kristu. To znači gdje god Duh Sveti nas vodi, mi idemo. Što god Bog želi mi reci drugima, mi recimo. Bez obzira kako će ljudi reagirati, bez obzira da li ćemo biti progonjeni. Ako si Boži rob, ako si Kristov glasnik, to treba biti naš stav. Amen. So Pavel je počeo ovu poslanicu Titu. Boži rob. Kristov glasnik. Uspredbi sa 12. stih. Krećenima koji su svakda što? Lažljivi, zle živine, besposleni trbusi. Da li vi vidite razliku? Tit! Isto tako, Tit. Kao ja sam Boži rob i Kristov glasnik, ti trebaš imati taj stav tamo. Ja znam tamo na Kreti, nije ti lako.
Ali Bog će te blagosloviti ako imaš ovaj stav. Ja mislim, on će nas blagosloviti isto. So, tko je bio Pavao kao čovjek? Mi vidimo. Pavao, Božji sluga. I apostol Isusa Krista. I onda Pavao je objasnio Tita što je bio Pavlovo poslanje. Pavao, Božji sluga i apostol Isusa Krista, zašto? Za doveđenje Božji što? Izabranika. Podcrtajte izabranika. K što? Vjeri. Podcrtajte vjeri. I spoznaju. Podcrtajte spoznaju. Istine. U skladu sa što? Pobožnošću. Podcrtajte pobožnošću. I drugi stih, nadom, podcrtajte nadom u vječni život. Podcrtajte vječni život, stop. Mi vidimo tu Pavlovo poslanje. Što on je radio? Kako je živio? Mi znamo tko je bio Pavao čovjek. Sada, tko je bio Pavao svoje poslanje? Mi vidimo. Prva stvar, vjere za koga? Božji izabranika. To se zove, hello, evangelizacija. Zašto? Za njihove spasenje. So, Pavel nije bio taj kao, ja sam apostol, pa šta će mi sa nevjernicima, nek već želim govoriti s njima. Ne, Pavel je rekao Titu, ja sam Božji rob, ja sam Kristov glasnik. Zašto? Prva stvar, za doveđenje Božjih izabranika k vjeri. To je evangelizacija. Ali ne samo to. I on kaže, spoznaju istine u skladu sa pobožnošću. Spoznaju što? Što? Istine. Zašto? Pobožnošću. Ne vjernicima. Ne. On govori o vjernicima. Ljudi koji su spašeni, sada oni trebaju izgraditi. Biti izgrađeni. Okay? U vjeri. Kako? Sa Božjom riječ. To se zove prosvjećenje. Sanktifikacija, posvećenje. Da li vi razumijete? Pavao, Pavlovo poslanje je bila evangelizacija. Za vjeru Božji izabranika, spasenje. Ali nije prestao nakon toga. Onda što? Sad su živi u duhovnoj realnosti? Onda što? Ne! On je počeo njima propovjediti Božju riječ. Za spoznaju istinu do pobožnosti. Prosvjećenje, posvećenje. Da li vi razumijete? Ali ne samo to. Drugi stih. I nadom u vječni život. Nada, to znači sigurnost. Vječni život, to znači ohrabrenje. Hajmo, ne trebaš se grešiti, ne trebaš se grešiti. Hajmo, trebamo živjeti za Krista, trebamo živjeti za Krista. Zato što ovdje nije naš dom. Naš dom je tamo. To se zove proslavljene. Pavlov pozdrav. Mi vidimo Pavao, čovjek. Božji sluga, apostol ili glasnik Isusa Krista. Mi vidimo Pavlovo poslanje. Evangelizacija za doveđenje Božji izabranika
k vjeri. Spasenje. Ali ne samo to. Mi vidimo prosvećenje i spoznaju istine u skladu sa pobožnošću. To se zove posvećenje. Ali ne samo to, drugi stih. I nadom sigurnost u vječni život. To se zove ohrabrenje, proslavljenje. By the way, spasenje, posvećenje, proslavljenje. Da li vi vidite balans? Možete zamisliti, vi ste došli tu i naravno sam počeo tu s vama. Ja? Nisam znao koji su bili Božji izabranika, ali znao sam da sam bio odgovoran propovjediti evanđelje vama da bi vi biti spašeni. Da bi vi bili spašeni. Okay? I sada jasno, možete zamisliti, ti si spašena i onda, ok, to je to. Next. Sljedeći. Ali nažalost, taj stav je svugde sada u svetu, u crkvama. Čak jedan pastor, mlad pastor u Americi, je rekao javno i glavno, to je na YouTube-u, možete provjeriti. On je govorio ljudima u tvoj crkvi, velika, ogromna crkva. Ako vi želite čuti Božju riječ od mene, ako vi želite ići duboko, ako vi želite stih po stih, ova crkva nije vaša crkva. Vi možete ići svugde, ali ne tu. Mi smo samo za evangelizaciju. Što to znači? Da li to u redu? Zašto? Bum. Super. On je rekao, ako ste vjerovali u Isusa, ako ste prihvatili Isusa kao vaš spasitel, prošli vikend je bio zadnji vikend za vas, je ova crkva je vaša crkva. Sad vi trebate ići van. Vi imate poslanje, evangelizacija. Super. Možete zamisliti, mlad vjernik koji jedva razumije evanđelje, okay? Samo zna da Isus je njihov spasitelj. I sad on ide van u svet, govoriti ljudima o Kristu? Što će se dogoditi? O, ja znam, on će se ponašati kao krećeni. Razumiješ li mi? On neće biti sol sveta, on neće biti svjetla sveta. On će učiniti kompromis. Zašto? Čovjek nije spreman. Nitko nije mu dao Božju riječ. Posti, da on može. Kad si rodila vaše djece, dobro, vaš posao je bio gotovo, jel? Ha? No, što još? Vaše djece su bili gladni. Isto tako, kad ste se rodili u duhovnoj realnosti, bili ste gladni. I to je dobro. Zašto? Prva Petrova, drugo poglavlje. Gle ova zapovjed. Prva Petrova, drugo poglavlje. Drugi stih. Petar govori kršćanima, čeznite kao novorođenje djeca za duhovnim i čistim što? Mlijekom. Što je to? To je Božja riječ. Da po njemu uzrastete za spasenje ako ste doista doživili kako je dobrostiv gospodin. Gledajte, ovaj mlad pastor koji je rekao, dobro, ako ste spašeni sada, to je to. Ajde, trebate podijeliti evanđelje. Neću vama propovjediti Božju riječ. Vi ste sebični ako to želite. Stvarno? Biblija nam kaže da to je zapovjed za vjernika, da trebamo čežnuti Božju riječ.
I pastor i starešine su odgovorni vama dati Božju riječ. So, Pavel je rekao, ja sam Božji rob. Ja sam Kristov glasnik. Zašto Pavel? Za vjeru Božji izabranika. To je za njihova spasenja. Ali ne samo to. Za njihove posvećenje. Da vodi ih do pobožnosti. Ali ne samo to. Ohrabrenje. Pavel je uvijek govorio vjernicima o nebu. Hajmo, ne trebate se ponašati ovako. Gle, ovdje nije vaš dom. Znam da vi ste na Kreti, ali ne trebate se ponašati kao krećeni. Vi ste kršćeni sada. Hajde, baci to, makni to. Hajmo, pobožnost, pobožnost. Zato što vi imate garanciju tamo na nebu. Da li vi vidite Pavlov balans? I Tit prvog poglavlje, mi znamo za Tita, Kret nije mu bio lako. I valda znamo da puno lažnih, mnogi lažnih učitelji su bili tamo. I Tit je bio odgovoran voditi te crkva tamo. I možda on se osjetio malo previše, da je bio mlad. Možda sam, i zbog toga Pavel je počeo svoj pozdrav. Ja sam Božji rob i Kristov glasnik. Tit, isto tako ti si Božji rob i Kristov glasnik. Moje poslanje je za doveđenje Božji izabranika k vjeri, evangelizacija. Ali ne samo to. I spoznaju istine za vjernike u skladu sa pobožnošću. To je posvećenje. Ali ne samo to. I nadom u vječni život, ohrabrenje, proslavljene, koje obeća istiniti Bog prije vječni vremena. On objavi u određeno vrijeme svoju riječ, propovjeda nam koje je meni, što? Povjereno, podcrtajte tu riječ. Po zapovjedi, podcrtajte tu riječ Boga, našega spasitelja. Pavel je rekao Tito. Ja sam Božji slug i Kristov glasnik. I Božji rob. I Kristov glasnik. I, by the way, Tit, Bog mi je dao ovo poslanje. I ja sam odgovoran pred Bogom biti poslušan. I ispuniti ono što Bog mi je dao. Tit, to je tvoje poslanje na Kreti. I ti si odgovoran pred Bogom. I moji mladi krećeni, to je naše poslanje. Kad Bog vas je spasio, Bog vas je ostao tu na ovoj zemlji. Zašto? Grijesiti? Ne. Ispuniti ono što Bog vama je dao.
Kristina. Svako dijete je dar od Boga. Ko Bog gave you a trust, povjerio. Ti znaš. Snima. Nikad neću zaboraviti dok sam bio u Sjemištu. Jedan profesor nama je rekao, teško je biti pastor, zato što ne znaš točno što je tvoj cilj kao pastor. I sjećam se kad sam čuo to kao, ne znam cilj. On je rekao, dobro, kad si pastor, možeš raditi puno, puno stvari. I to je istina. Ali to ne znači da te puno stvari je od Boga. Ja sam odgovoran za to. Da li vi razumijete zašto? Kad ste počeli to, ja sam počeo ovako s vama. I gdje smo sada? Da li vi razumijete zašto? Da vi imate balans. Sada s tobom, ja sam tu. Ali vjeruj mi, ako Bog te spasi, naš posao s tobom nije gotov. Čak je počeo. Trebaš narastiti. A možeš biti Boži rob i Kristov glasnik. I malo po malo u sili duha, u pravom druženje, ti ćeš odbaciti te od tvog starog života. Zašto? Imaš novi život, novi gospodar i novu nadu. So ja mislim, moj profesor je bio potpuno što? Kriv. U krivu. Yeah. Mi znamo naš cilj, ha? I trebamo imati ovaj balans. So moje pitanje, moj krećeni. U posljednje vrijeme, da li je to vaše poslanje? Kakav balans ste imali? Prije smo se slagali da smo svi Boži robovi, da ili ne? Kristov glasnici, da ili ne? Onda što? Što radimo? Ljudi tamo su na putu do pakla. I pakao je realnost. I mnogi ljudi su na tom putu. Tko bi govorio s njima o vjeri? Ljudi koji su u svijetu? Ili ljudi koji su u Kristu? Tko bi njima objasnio što znači Božju riječ? Kako je Božja riječ bitna? Ljudi u svijetu? U vladi? Oni koji su u Kristu. Želite ugoditi Bogu? Iz zahvalnog srca za ono što Bog je učinio za vas, za nas. Svi smo bili krećeni. Bili smo robovi naše grehe prirode. Bili smo odvojeni od Boga.
i bili smo na putu do pakla. I što se dogodilo? Nismo znali, ali bili smo Božje izabranike. Prije postanka sveta. I zbog toga druga osoba svetoga trojstva je došao tu, postao je tijelo. Isus Krist je živio savršenim životom za nas. Ispunio svu pravednost za nas i onda je otišao na taj križ za nas. Mi koji smo bili Božje izabranike. Ali u ovom svetu su bili smo krećeni. I možete zamisliti, Bog Otac, koji je znao svaki greh što ćemo počiniti, uzeo naše greje, stavio na Isusa i kaznio Isusa umjesto nas. Savršen Bog, prlav Andrija. I Krist je bio kažen za mene? Što? Hello? Za tebe? Što znači Božja ljubav? To znači Božja ljubav. Isus je umro za nas, ali treći dan kasnije je uskrsao od mrtvih. On je pobjedio gre i smrt za nas. I Duh Sveti nas je oživio. Preporođeni smo Duhom Sveti. To je sve od Boga. Milost, ljubav, dar od Boga, od Oca, od Sina, od Duha Svetoga. I sad smo slobodni. Ali još smo robovi. Mi smo Božji robovi, Kristova glasnici i imamo poslanje. Ili možemo biti sebični, ljeni, nezahvalni. Ili kukavici. Kao možda naš Tit je bio. Pavao, prva stvar, je rekao kakav čovjek je on bio. Druga stvar, njegovo poslanje. I onda treća stvar, Pavlovu poruku za Tita. Pavao, 4. stih. Titu. Što? Pravomu sinu po zajedničkoj vjeri. Pravomu na grčkom, gnesias, izvoran, origelanan, pravi. Ti si moj pravi sin u Kristu, u duhovnoj realnosti. Usporedbi Dimasom, malo prije, druga poslanica Timoteju, 4. poglavlje, 9. stih, dok Pavao je bio u zatvoru u Rimu, prije nego Neron ga je ubio, Pavao je napisao Timoteju, požuri, 9. stih, se da dođeš brzo k meni. Zašto Pavao Dima me, što? Stavi iz ljubavi prema sadašnjemu svetu. Si Dima? On je služio Kristu uz Titom. Dok Pavao je bio na Pavlovov 3. misionarsko poslanje. So Tito je znao tko je bio Dima. I Dim je izgledao da je bio Gnesias. Ali na kraju on nije bio Gnesias, on je bio Nothos. Znači bastard. Izdanik. I tu, u Titu, Pavo mu je rekao, Titu, ti si izvoran, originalan, pravi, gnesios. Kako, što misli, kako se Tit se osjetio kad je to čitao?
Dit! Ti si moj gnesija sin! Ti znaš kakav čovjek trebaš biti! Boži rob! Kristov glasnik! Ti znaš svoje poslanje! Evangelizacija! Posvećenje! Proslavljenje! Dit! Nema isprike! Ja znam ljudi, ja znam krećeni su ovako! Ali Tit, ti si moj gnesija sin. I imaš sve što trebaš ispuniti Božje poslanje za tebe. Pavel Titu, pravomo sinu, po zajedničkoj vjeri. Što od Boga? Podcrtajte to, milost i mir od Boga, Oca i Krista Isusa, našeg spasitelja. Na grčko, milost, kares, to znači nesluženja, ljubav i ljubaznost. Mir, erenj, mirna i blagoslovljen duša. Tit, ja znam ti je teško tamo. Ti si mlad, ljudi su protiv tebe, krećeni su ovako, ja to znam. Ali Tit, ti imaš poslanje, spasenje, posvećenje, proslavljenje. I ti znaš kakav čovjek moraš biti. Boži rob, Kristov glasnik i Tit, već imaš sve što trebaš od Boga i od Krista. Milost i mir. Tit, hajmo, ispunite svoje poslanje. I isto tako, mi imamo sve što trebamo od Boga i od Krista Isusa. Mi imamo Božju milost i Božji mir. Neće nama biti lako u svetu, neće nama biti lako u crkvi. Ali znamo kakvi ljudi trebamo biti. Boži robovi i Kristov glasnici. I znamo naše poslanje od Boga. Spasenje, posvećenje, proslavljenje. I već imamo sve što trebamo. Božju milost. Boži mir. Što još trebamo? Novi website? Nove flyere? Novi prostor? Više novaca? Ne. Već imamo što trebamo. Kao ti imao. So možda. Kad se molimo Bogu. Za ono što trebamo za naše poslanje. Možda ne trebamo moliti, o dragi Bože, trebam, nego trebamo moliti, dragi Bože, hvala ti što već imam.